Najzanimljivija točka dnevnog reda treće sjednice Skupštine Osječko-baranjske županije bio je aktualni sat u sklopu kojeg je župan Ivan Anušić morao odgovoriti na čak 9 vijećničkih pitanja. Pritom je dogovoreno ili potvrđeno kako će Skupština kvartalno izvještavati o provedbi projekta Slavonija. Nadalje, uložit će se 1,5 milijuna u obnovu bivše zgrade klinike za neurologiju KBC Osijek i to za potrebe preseljenja klinike za psihijatriju. U prvom rebalansu županijskog proračuna osigurat će se sredstva za izradu projektne dokumentacije za izgradnju ULO hladnjače u slobodnoj zoni, a u tijeku je izbor najboljeg ponuditelja nakon čega kreće izgradnja nastavno-sportske dvorane u Đakovačkim Selcima. Dodajmo kako niti ovaj put nije usvojen prijedlog oporbenih snage Slavonije i Baranje, SDP-a i Mosta o glasanju za mjesto potpredsjednika županijske skupštine, no predsjednik Dragan Vulin obećao je kako će većina taj prijedlog usvojiti na jesen, jednom kada se formiraju svi vijećnički klubovi u županijskoj skupštini. Kroz program Zaželi vrijedan više od 400 milijuna kuna plan je zaposliti oko 3000 teško zapošljivih žena na razdoblje od 30 mjeseci. Kategorije koje će biti obuhvaćene ovom mjerom su žene starije od 50 godina, s najviše završenom srednjom školom, s invaliditetom, žrtve trgovanja ljudima, liječene ovisnice, žrtve obiteljskog nasilja ili beskućnice. Projekte će provoditi jedinice lokalne samouprave i uprave i udruge čiji je posao rad sa ženama, a zainteresiranim je skupinama cijeli postupak predstavljen na prezentaciji u Hrvatskoj gospodarskoj komori u Osijeku. Sva sredstva namijenjena provedbi ovog programa financirana su iz Europskog socijalnog fonda. Na temelju suradnje duge 70-ljeća Državni arhiv u Osijeku i Zajednica tehničke kulture Osječko-baranjske županije predstavile su svoju međusobnu suradnju u očuvanju, zaštiti i predstavljanju pisane baštine i razvoja tehnike kao osnove za stvaranje suvremenih zapisa u 20. stoljeću. U tom cilju Zajednica tehničke kulture Osječko-baranjske županije darovala je Državnom arhivu u Osijeku PC računalo sa sačuvanim podacima o aktivnostima sportske čete 106. brigade HV-a tijekom Domovinskog rata. Računalo je u operativnom stanju i s funkcionalnim programom za čitanje i obradu podataka iz tog razdoblja. U procesu pripreme i stavljanja u funkciju računala posebno se istaknuo nekadašnji dugogodišnji tajnik Zajednice tehničke kulture Ladislav Keller. Ovom prigodom najavljene su već započete aktivnosti na organiziranju zajedničke izložbe o razvoju tehnike zapisivanja i pohrane podataka kao osnove za stvaranje i očuvanje zapisa u 20. stoljeću. Uz nekoliko završnih riječi, uglavnom zahvale svima koji su sudjelovali u Oljku 2017. od umjetnika do publike, organizatori Osječkog ljeta kulture na konferenciji za novinare pohvalili su se dijelom programa koji Osječane i njihove goste očekuje idućeg ljeta. Uz dvije velike premijere osječkih kazališta Hrvatskog narodnog i dječjeg, svoj povratak najavljuje i nezavisna osječka kazališna scena koja djeluje u Barutani. Kao veliki bum odjeknula je i najava vezana uz književni program o gostovanju velikog imena svjetske književne scene Joan Esboa. Dobra vijest vezana uz financiranje glasi da je postignu dogovor s Ministarstvom kulture o načinu apliciranja programa kako bi se osigurala novčana potpora nadležnog ministarstva. Nogometaši Osijeka gostuju u švicarskom Lucernu, gdje će protiv istoimenog domaćina pokušati oploditi rezultatsku prednost od 2:0 koju su zaslužili u domaćem susretu drugog predkola UEFA-ine Europske lige. Prije tjedan dana u osječkom gradskom vrtu bijeloplavi su prikazali vrlo dojmljivu igru koju su okrunili pogocima Ejupija i Grezde, iako su imali još cijeli niz izglednih prilika za pogotke. Trener Osječana Zoran Zekić poziva na maksimalan oprez ističući kako se njegova momčad u Lucernu nema namjeru samo braniti. Zekić je najavio kako će u švicarskoj susret započeti ista 11-torica koji su otvorili osječki susret, a to znači kako će u srednjem redu zaigrati Mioć i Mudražija, dok se na desni bok vraća Šorša. Susret nogometaša Lucerna i Osijeka na rasporedu je u 19:45. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i vruće vrijeme, ponegdje i vrlo vruće, a u unutrašnjosti zemlje nerijetko i sparno. Vjetar će širom zemlje biti slab, samo povremeno do umjeren, većinom jugozapadni. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima između 15 i 21, a najviše dnevne temperature većinom između 30 i 35 stupnjeva Celzijevih.